Poštovani predstavnici medija, Europska unija je 18. studenog obilježila Dan zaštite djece od seksualnog zlostavljanja i mi se nalazimo u tjednu koji je posvećen dječjim pravima. Naravno da u ovom tjednu prigodno svi, javnost, struka pa i politika se slažu da djeca moraju imati pravo na život bez straha i nasilja, djeca moraju imati pravo na brižnost, sigurnost i ljubav kao temelj za sretno djetinjstvo i odrastanje. Nažalost, i u ovoj prigodi danas moramo utvrditi da zaštita djece od seksualnog zlostavljanja u Hrvatskoj nije na razini koju smatramo zadovoljavajućom, uzimajući u obzir dostupne statističke podatke i usporedbe propisanih i izrečenih kazni. Naime, dolazi se do nevjerojatnog zaključka da se počinitelji ovih kaznenih djela mogu kazniti i kažnjavati sa jednakim ili čak nižim kaznama nego počinitelji kaznenih djela primjerice krađe, razbojništva, oštećenja kulturnog dobra, protupravne gradnje i slično, čega imamo puno primjera danas u Hrvatskoj. Sa nama su danas ovdje predstavnici udruge Ruka iz Rijeke. Udruga Ruka je udruga za pružanje podrške žrtvama pedofilije i njihovim obiteljima. Upravo na njihovu inicijativu i zajedno sa njima socijaldemokrati priredili su zakon koji danas puštamo u saborsku proceduru i za koji tražimo opću podršku javnosti. Nije dovoljno da iza ovog zakona stoji jedna udruga ili jedna stranka. Ovom inicijativom zajednički naglasak stavljamo na veliku izloženost naše djece raznim oblicima seksualnog nasilja kao čina moći i kontrole koji je neželjan i za koji nije dan pristanak ili nije dan slobodno i svjesno. Čin seksualnog nasilja nad djecom može biti vizualan, može biti verbalan, može biti fizički, pri čemu ga dijete, što je najvažnije, doživljava kao prijetnju, kao poniženje, kao povredu ili kao napad. Često u društvu imamo priliku svjedočiti da kada progovaramo o ovoj temi nailazimo na brojne otpore, na brojne barijere koje se najčešće manifestiraju kao nelagoda ili strah. No ovo je tema o kojoj unatoč tome svemu moramo progovarati. Naša je obveza osigurati društvo nulte tolerancije na svaki oblik nasilja, a posebno na svaki oblik nasilja nad djecom. Stoga ne čudi da upravo ovaj naš zakon, kao poseban zakon, kao lex specialis, ima za cilj suzbijanje rastućeg problema seksualnog nasilja nad djecom kroz sustavnu edukaciju u školama, primjereno kažnjavanje i sprečavanje počinitelja u ponavljanju kaznenog djela. Naslanjajući se na postojeće kazneno i obiteljsko zakonodavstvo u Republici Hrvatskoj, predlažemo konkretne korake kako bi se suzbio ovaj poražavajući trend i pružila snažna pravna zaštita djeci. Što naš zakon predviđa? Naš zakon predviđa uvođenje registra počinitelja kaznenih djela prema djeci i obvezu kaznene provjere budućih zaposlenika i volontera u radu s djecom. Naš zakon predviđa strože kazne te nalaže monitoring i edukaciju nad počiniteljima kroz psihosocijalne tretmane i značajni angažman nadležnog probacijskog ureda koji je pak dužan vertikalno surađivati sa socijalnom službom, ali i sa svim potrebnim institucijama u ovim procesima. Naš zakon predviđa i obvezu ministru nadležnom za obrazovanje, da u kurikulumu osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja bez odgode po stupanju na snagu ovog zakona uvrsti program prevencije seksualnog nasilja nad djecom, te da se osigura potrebnu stručnu edukaciju za učitelje i stručne suradnike u nastavi. Ponovit ću još jednom, socijaldemokrati i udruga Ruka pozivaju na jaču zaštitu djece od seksualnog zlostavljanja, ne samo na deklaratornoj razini kao što su to činili mnogi u ovome tjednu, već upravo predlažući ovaj vrlo jasan zakon kako bi stvarno zaštitili djecu od seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja. Želimo stvoriti beskompromisno, oštru i nedvosmislenu pravnu osnovu koja će djelovati odvraćajuće za zlostavljače djece,
odnosno počinitelje kaznenih djela koja zadiru u seksualni integritet djeteta. To je naša obveza prema društvu, to je naša obveza prema djeci. Kakve stavove zastupa udruga Ruka iz Rijeke koju sam spomenula, pročitati će njihova članica izjavu predsjednice Erike Valić, koja nažalost danas nije mogla biti ovdje sa nama, ali koju u svakom trenutku u slučaju interesa možete kontaktirati.